Dobar dan ljudi, djeco i svi koji me gledaju. Ja sam Namik Karahodzic, novi youtuber. Snimat ću razne igrice i tako. Vidjet ću koje mogu igrice snimati. Neću iznositi svoje podatke, koliko imam godina i gdje živim. To je anonimno. Prvi klip ću snimati sa svojim drugom. Gledajte nas, lajkujte nas, šerujte nas, subscribeujte nas. Molim lijepo, hvala.